slučajno našli sa gospodinom Staparom koji je iz Hrvatske, ali živi već 40 godina ovdje u Slovačkoj. Znači domaći čovjek i bavi se sa poviješću, on je inače profesionalni arheolog i sada kad je već u penziji zna svoje vrijeme potrošiti na to da sumira ono što je otkrio ovih 40 godina svog života. Drago mi je da smo se vidjeli. Da li bi nam mogli nešto kratko ispričati, jer vi se bavite migracijom Hrvata u ovaj dio Slovačke u 16. stoljeću, o toj problematici. Samo Pa evo ovako, mogao bi kazati, ne znajući što bi radio osim onoga što sam morao raditi na slovačkoj televiziji, ja sam se bavio i migracijama Hrvata koji su stigli tijekom 16. i početkom 17. stoljeća u Gornju Ugarsku, današnju Slovačku. Imao sam tu priliku i prigodu da sam mogao mnogo toga pronaći lutajući po starim grobljima i nalazeći hrvatska prezimena. I onda sam na kraju stigao do spoznaje da je oko starog Požuna Požanske županije bilo 70-ak sela koja su napučili hrvatski doseljenici u onim teškim situacijama i prilikama koje su bile tijekom 16. stoljeća. Danas, nažalost, ostalo su tek 4 sela, a ja veoma ljubomorno čuvam svaki značajni podatak o Hrvatima koji su stigli u ove krajeve. Posebice zbog toga što i sam potječem iz pradomovine tih Hrvata koji su otišli u 16. stoljeću. Ja sam onaj zakašnjeli putnik koji sam u 20. stoljeću krenuo za njima da ih nađem u gornjem dijelu Ugarske ili Slovačke i sada sa ponosom mogu kazati da sam u tom tijeku od 35 godina skupljanja sve kolikog materijala o tim Hrvatima stvorio jedan mali portabl muzej o hrvatskoj dijaspori koja se nalazi u Slovačkoj. Dosta znamo o ovom kraju, ali ste nas ipak ulovili na slaboj nozi kad ste nam ispričali koliko je bilo hrvatskih generala koji su zapravili, branili ovaj sjeverni dio te granice od Turaka. Pričajte nam malo o tom. Pa svakako u Mađarskoj će većinom svakako poznavati to prezime Nikola Jurišić, neko će znati o Marku Stančiću koji je branio Siget još prije Nikole Šubića Zrinskog, pa onda imamo Barbarića koji brani Zvolenski Stari grad u Banskoj Bistrici, pa imamo Ivana Kružića Lukoglavskog, sina Petra Kružića Liškog koji ovdje u Hrvatskoj izgubići svoje posjede, koji je ovdje u Slovačkoj zapravo izgubići svoje posjede u Lukoglavu u Hrvatskoj dolazi, oženi se grofica Palfi, čerkom velikog župana grada Požuna, otkupljuje gospodstiju Svetojursko-Perunsku Bözing und St. George za 136.000 talira i osnovao je tu liniju Kružićevu koja je vrlo poznata u ovim krajevima, ali historiografija Hrvatska i Slovačka malo govori o tome. A ja se time bavim, imam mnogo podataka o njima, zapravo iskapajući arheološki na terenu, iskopao sam i materijalne dokaze o njihovom postojanju. Pričali ste nam i o Baronu Trenku. Baron Trenk je isto vezan za ove krajeve. Kako ne? Baron Trenk je sin od Jozefa generala Trenka koji je bio glavnim kapetanom u slovačkom gradu Levoči. Kad je mladi Trenk, Franjo, vrlo nestašan dječak, imao 17 godina, ekspedirao ga je otac u Pleternicu na svoju gostotiju, da ju revitalizira, da ju
brani od dolaska Turaka i mladi Trenk došavši u Pleternicu, u Požegu i tako dalje, on jednostavno organizira hajdučke postrojbe, Hajduka Trenka, osnovao je i prvu vojničku glazbu na turski način. Poznato je da je Trenk vezao oko vrata i svoju hrvatsku kravatu, koju su onda Francuzi prošvali kravat Le Croat. I što se dalje zbivalo sa Trenkom, vjerojatno ćete znati da je završio u Češkoj, u Moravskoj, zapravo u Brnuku na Špilbergu i da je tamo zapravo izložen u staklenoj vitrini. Ja se ufam da ćemo se mi još više puta vidjeti, da ćete nas svaki puta s novim informacijama zapravo lijepiti i dati da ovaj naš kraj bolje znamo, bolje čuvamo i bolje cijenimo. Pa naravno, svaki podatak novi za mene je ushićenje i motiv za još dublji rad i vrlo rado ću se odazvati svakom pozivu i prema svojim mogućnostima ću upotpunjavati ono gdje se nalaze prazne rupe u našoj povijesti. Hvala lijepo. Molim lijepo, Ivano.